Razgovaramo i sa mojim prvim današnjim gostom, bivši zastupnik u Europskom parlamentu, ali i ministar u Vladi Republike Hrvatske, gospodin Jozo Radoš. Dobar vam dan, dobro nam došli. I potpredsjednik stranke GLAS. Član predsjedništva. Iz te perspektive pitanje, kako doživljavate ove najnovije jutarnje trzavice unutar vladajuće koalicije, odnosno poruku HNS-a da će oni na glavnom odboru potencijalno čak i propitivati napuštanje koalicije? To je onaj isti glavni odbor na kojem se zapravo svojedobno i raskolio HNS kada je dio stranke odlučio promijeniti koaliciju. Da, radi se o središnjem odboru. Mislim da je to jedna prilično normalna situacija. Te male stranke koje imaju jedan resor pa su onda fokusirane na njega i na njemu traži svoj uspjeh. One naravno nastoje zadovoljiti publiku za koju je taj resor odgovoran. Naravno, većinska stranka, ona nastoji gledati cjelinu, što uključuje naravno i proračunske mogućnosti. Dakle, zatezanje je normalno, ali ja pretpostavljam da zbog toga što HNS-u apsolutno ne odgovara prekid koalicije i mogući novi izbori, da će se negdje doći do kompromisa ili do povlačenja HNS-a. Koliko onda zapravo dugoročno, međutim, ta taktika za neku malu stranku ima koristi ili štete? S jedne strane, ako se ne bunite protiv velikog partnera, gubite potpuno svoju vidljivost. Ako se bunite previše, partner može izgubiti živce, jer je pitanje koliko vas uopće treba, osim zbog folklora političkog. Pa to je baš na sljedećim izborima, mislim. To je baš tako kao što ste rekli. Dakle, ako vas nema, ako ste koncilijantni, onda niste zanimljivi. Ako pak previše tražite, onda može doći do prekida, do loma. Prema tome, to je jedna prilično fina igra. Kako će to HNS odigrati, to ćemo vidjeti. S druge strane, GLAS u ovu predstojeću političku sezonu ulazi na druge strane, recimo to tako, političke utakmice. Što očekujete zapravo kao neki slijed događaja s obzirom na to koji su na predsjedničkim izborima najveći rivali sada i što bi to posljedično moglo značiti za parlamentarne izbore koje nas očekuju? GLAS ima svoju jasnu političku poziciju, dakle to je stranka centra, liberalna stranka sa vrlo jasnim stajalištima, jasno je gdje mi pripadamo. GLAS je i nastao nakon tog vratolomnog poteza vodstva HNS-a da ulazi u koaliciju sa jednom strankom, a zapravo na izborima je išao sa drugom strankom, dakle protiv takovih. Prema tome naša pozicija je prilično jasna. Mislim da se stranka mora uglavnom baviti svojim vlastitim programima i projektima, a naravno taj nekakav koalicijski prostor, mjesto je prilično jasno definirano. Dakle, to je prostor lijevoga centra. Pitam vas, međutim, zato što mnogi smatraju da će ishod predsjedničkih izbora za početak odrediti daljnju unutarstranačku dinamiku unutar samoga HDZ-a, ali vrlo vjerojatno zapravo onda i postaviti neke parametre u oči parlamentarnih izbora koje dolaze nakon toga. To po vama eventualno će značiti za daljnji razvoj političke situacije pobjede Kolinde Grabar-Kitarović, na primjer što Zorana Milanovića? Pa mislim da se to zapravo neće bitno odražavati na međustranačke i odnose u Republici Hrvatskoj. Dakle, naravno da je pobjeda Zorana Milanovića vjetar u leđa SDP-u i strankama koje su bliske SDP-u, ali zapravo mislim da zbog svega što se događalo, zbog marginalizacije uopće cijelog tog postupka, profanacije postupka izbora predsjednika, bar do sada, da to neće imati nekakav ozbiljniji učinak na međustranačke odnose i hrvatsku političku scenu, ali sigurno, naravno, bit će nekakav mali vjetar u leđa jednoj, odnosno drugoj političkoj grupaciji koja dobije predsjednika Republike Hrvatske. S druge strane, još jedna tema koja je vrlo interesantna i čini se na različitim nivoima Hrvatskoj i Europi, a opet je povezana i sa političkim odnosima unutar Hrvatske, je jučerašnje saslušanje Dubravke Šuice. U Hrvatskoj mediji prije svega su bili zainteresirani za njezinu imovinu, za podrijetlo njezine imovine, način na koji je stekla i tako dalje. Vidjeli smo jučer na saslušanju one europarlamentarce koji su bili prema njoj kritični. Prije svega su zanimali njezina stajališta vezana za demokraciju, prava manjina, ljudska prava i tako dalje.
Tako je, ta tema nije toliko prisutna, od toga ona u pogledu, u formalnom smislu nije napravila prekršaj. Ja mislim da bi kandidat za tako visoku dužnost u Europskoj uniji trebao u Hrvatskoj također deklarirati svoju imovinu u skladu kako to rade, dakle, dužnosnici hrvatskih tijela, parlamenta i vlade. Ona to nije učinila, to je njen problem. Ali to se od nje zapravo na razini Europskog parlamenta niti ne traži i to je zapravo u Europskom parlamentu bila marginalna tema, neugodna za nju. Vidjelo se to, nekoliko pitanja išlo u tom smjeru, to su vrlo neugodna pitanja. I mislim da je ona trebala otkloniti te moguće poteškoće sa jednostavno ispunjavanjem imovinske kartice, makar po našem zakonu i po pravilima Europske unije to nije formalno bila dužna. Međutim, europarlamentarce iz drugih grupacija Neispučana zanimao je njezin stav i način na koji su zapravo glasali u nekim važnim situacijama i ona i općenito Pučani, bilo da je riječ u odnosu prema zemljama koje su prepoznate kao zemlje koje u ovom trenutku dovode u pitanje neke europske vrijednosti tipa Mađarska, tipa Poljska i tako dalje, ali i njezin stav o LGBT pravima i općenito čini se da su je nastojali izvući na otvoreno prije nego što preuzme resor kako bi se deklarirala po nekim pozicijama. Kako taj dio rasprave doživljavate? Pa logično je da je to tako bilo. Dakle, ona dolazi iz te političke grupacije, dolazi iz političke stranke HDZ-a koja u tom smislu ima stavove koji naravno se ne sviđaju jednom dijelu, dakle, publike, građana, birača, ali ona je to prilično vješto izbjegla, no to upućuje na poteškoće koja će ona imati u funkcioniranju. Dakle, bit će vrlo teško definirati nadležnosti budući da su one fluidne. Niti jedan, niti drugi njen resor, odnosno sadržaj resora nije precizno definiran. Pitanje demokracije je veliko pitanje Europske unije, to je pitanje i budućnosti Europske unije, ostalo tu se radi i o toj konferenciji koja je bila velika tema jučer. Ali recimo taj odnos prema Mađarskoj pokazuje njeno glasovanje, dakle, protiv povlačenja članka 7 i kažnjavanja Mađarske, pokazuje s kojim će se ona poteškoćama nositi i to će sigurno imati utjecaja i na neki način bilateralne odnose Hrvatske i zemalja koje budu u toj situaciji. To neće nimalo biti jednostavna pozicija za gospođu Šuicu, a naravno i ostale velike teme europske demokracije koje su otvorene također su vrlo komplicirane i teške, tako da će biti teško definirati jasan rad u tom njenom resoru, pogotovo što je ona zapravo koordinatorica. Ona... To sam vas htio pitati. Ovo je jedan novi raster zaduženja i ovlasti koje je ponudila Ursula von der Leyen. Uz ostalo, dakle, imate izvršne potpredsjednike i imate neizvršne potpredsjednike. Gospođa Šuica spada ove neizvršne. Što će ta razlika značiti i uopće kako će se ona preklapati u odnosu na te svoje fluidne resore, kako ste rekli, sa povjerenicima koji imaju poprilično precizno definirane resore? Pa to su neka vrsta ukrasnih funkcija, dakle, pogotovo što se neke od tih pozicija zapravo preklapaju. Recimo, resor gospođe Jurove, češke povjerenice, to je transparentnost i vrijednosti, što je to nego demokracija. Mladi su negdje drugdje, dakle, u nekom drugom resoru. Dakle, puno jednostavnije funkcionirati kada imate vlastiti resor i nadležnost na odgovarajućim velikim općim upravama Europske unije. Tada prilično jasno znate što vam je činiti. Kako će ovi komišeneri bez portfelja koordinirati, to će naravno pisati u odluci predsjednice Europske komisije, to je teško pretpostaviti, ali sigurno neće biti jednostavno. Dakle, sve što je u nadležnosti gospođe Šuice zapravo ulazi u više resora. Kako na neki način koordinirati rad tih resora, nametniti neku političku temu povjerenicima koji su zaduženi za te resore, to će biti prilično izazovno. Tako da ja u tom smislu od tih povjerenika koji imaju te, dakle, ukrasne, počasne resore, kao što je resor gospođe Šuice,
zapravo puno ne očekujem. Međutim, imamo još jedan tu također detalj kod tih, kako smo rekli, ukrasnih fluidnih resora. Jedan od njih zvuči kao da je osmišljen, čini mi se, u Mađarskoj, mnogi su kritičari to tako govorili, naš način života, odnosno evropski način života. Recimo, što se tu uopće može očekivati kao rezultat? Ja sam inače zagovornik stabilnosti strukture izvršnih političkih tijela, tako i vlade Republike Hrvatske, a pogotovo su mi na neki način nepopularni takovi opisni resori kao što je to. Pri tome, naravno, ovo šalje i negativnu poruku, neke vrste ksenofobičnosti Europske unije, što je potpuno suprotno nekim temeljnim tendencijama, orijentacijama same Unije, tako da ja ne vidim šta će se zapravo tu ozbiljno događati, ali to je neka vrsta političke deklaracije koja se možda lijepo može čuti, ali ova deklaracija, europski način života, ima i drugu stranu medalje, to je dvosjekli mač, i mislim da je taj potez prilično neuspješan. Iako sad, kad smo već kod preklapanja, zagovornici ovakvog djelovanja Ursula von der Leyen kažu da je naš europski način života demokracija koju trebamo štititi. A onda opet dolazimo do gospođe Šuice koja eksplicitno treba štititi demokraciju. Tako da će tu, čini mi se, biti preklapanja ne nužno samo između povjerenika i potpredsjednika neizvršnih, nego i između neizvršnih potpredsjednika, čini mi se. Naravno, to će biti jako teško naći sadržaj. Što je bio politički motiv, eventualno Ursula von der Leyen, da tako strukturira tu komisiju? Zadovoljenje interesa, vraćanje političkih dugova, je li to bio način da se Hrvatskoj da, recimo u konkretnom primjeru, nešto što dobro zvuči, ali u sadržaju zapravo nema bog zna kakvu izvršnu moć? Tako je, da. Dakle, glavni resori sa velikim nadležnostima, sa nadležnostima općih uprava Europske komisije, sa velikim financijskim sredstvima, sa velikim projektima koji nose, oni su pripali povjerenicima koji dolaze iz većih zemalja, da ne kažem važnijih i moćnijih zemalja. A dakle, ovi resori su podijeljeni uglavnom povjerenicima koji dolaze iz manjih zemalja, da bi ih se zadovoljilo, da bi im se dalo nešto, a istovremeno se deklarira neka opća politička linija, nekakvo načelo djelovanja, ali kako to pretočiti u stvarnu, efektivnu i efikasnu, učinkovitu politiku, to će doista biti problem i za predsjednicu komisije, a pogotovo za te neizvršne potpredsjednike komisije. Iščekivalo se jako kako će Ursula von der Leyen, recimo to tako, započeti suživot sa liderima prije svega Višegradske skupine, koji su bili kamenčić u cipeli ili nešto više čak u posljednje vrijeme prošle komisiji. Mi imamo sad situaciju da su Poljaci dobili u financijskom smislu vrlo važan resor poljoprivrede da su Mađari dobili resor proširenja. Kako to i šta tu možemo iščitavati? Pa ta tenzija postoji, dakle, ali ona nije politički previše jasno profilirana. Dakle, Višegradska skupina je neka institucija koja je ono negdje u nekakvoj fazi hibernacije. Ali se povremeno javlja i može biti predstavljati problem i naravno da na neki način i podjelom resora trebate pokušati smanjiti šansu da ta skupina bude politički aktivna i da na neki način ide protiv osnovnih tendencija i politika Europske unije, i to je vjerojatno razlog zašto je taj resor poljoprivrede pripao poljskom predstavniku, a resor proširenja malo paradoksalno zapravo mađarskom predstavniku koji nije prošao, dakle, saslušanje odbora za pravna pitanja. Što očekujete uopće, s obzirom na sve ovo što smo sad skicirali, od Ursule von der Leyen i njezinog tima? Kakav ritam, kakav smjer, što uopće možemo očekivati da će u političkom smislu za Europsku uniju značiti njezin tim i njezin način vođenja komisije? Pa ona nema iskustvo djelovanja, dakle, na visokim pozicijama unutar Europske unije, dakle, niti u parlamentu, niti u komisiji, niti u vijeću. Tako da to sigurno može biti stanoviti problem. Ono što se ja uzdam, a to su, dakle, iskusni povjerenici koji imaju vrlo konkretne
resore, imaju iskustva, kao što je gospođa Vestager, kao što je gospodin Timmermans, koji će imati sigurno snage koordinirati, dakle, te ključne resore. I ja u tim započetim politikama Europske unije očekujem dobre rezultate i proboje. U ovim drugim, dakle, deklariranim vrijednosnim politikama teško je očekivati da će se nešto dogoditi, jer su one spojene, naravno, sa puno kompliciranijim odnosima u kojima se onda, naravno, vide i podjele i nadležnosti država članica. I ja bih, naravno, volio da u tim politikama dođe do nekih značajnijih rezultata, ali čini mi se da se to neće dogoditi. Gospodine Radoš, čekamo prve poteze pa ćemo onda ponovno komentirati i zahvaljujući toj vašoj perspektivi koju imate iz Europskog parlamenta za danas. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama.